Šta ja mislim o grupnim treninzima? Prednosti, nedostaci. Motivacija i energija grupe kao prva prednost. Gle, svi treniraju, svi se znoje, svi prolaze kroz istu patnju kao i ti, pa te to gura naprijed. Drugo, društveni aspekt. U današnje vrijeme kad ljudi puno rade i ne stignu se socijalizirati tijekom tjedna, na grupnim treninzima spajaju fizičku aktivnost i nova poznanstva, pa je i to isto prednost. Treće, raznolikost treninga. Sam sebi možeš odabrati koji grupni trening ćeš odraditi. Voliš li teže ili lakše treninge, jesi više za jogu ili za crossfit, ali itekako da grupni treninzi imaju nedostatke i prvi takav je da nema individualnog pristupa. Ne možeš očekivati da će voditelj treninga samo skakati oko tebe i ispravljati tvoje izvođenje vježbe. Drugi nedostatak, fiksni raspored. Grupni treninzi se odvijaju kad se odvijaju. Ne možeš ti odraditi trening kad ti želiš. Treće, dodatno plaćanje. Često je slučaj da se grupni treninzi dodatno plaćaju uz članarinu, pa treba i to uzeti u obzir.